Dosadašnji rezultati Riječana na olimpijskim igrama te nadolazeća ljetna olimpijada u Londonu bili su povod snimanju dokumentarnog filma Riječki olimpijci scenarista i redatelja Vanje Vinkovića. Snimljeno je jedno 80% materijala, znači snimamo Riječke olimpijce koji su u zadnjih 70-80 godina dali svoj doprinos riječkom sportu, hrvatskom sportu i olimpijskom sportu. Snimanje se vrši na lokacijama u Rijeci, znači sportskim lokacijama kao i na nekim prepoznatljivim vedutama grada. Film će imati svoju dokumentarističku vrijednost jer spajamo London 1948. i Čiru Kovačića sa Londonom 2012. i recimo Samirom Baraćem. Znači kroz razgovore sa tim sportašima pokušat ćemo publici predstaviti vremena u kojima su oni bili sportaši, u kojima su djelovali i isto tako te gradove u kojima su oni nastupali na olimpijskim igrama. Očekujemo da će film naići na lijep odaziv publike jer se ovakvi filmovi rijetko rade. Okupili ste dosta velik broj sugovornika. Koliko je uopće sudjelovalo na olimpijadama, koliko je medalja osvojeno i koliko se olimpijaca riječkih uključilo, angažiralo? Znači uključilo se u izvedbu ovog filma, znači svi koje smo pozvali, koji su nam bili dostupni. Na zadnjih, odnosno posljednjih 15 olimpijskih igara nastupilo je 84 riječka sportaša. Kad kažem riječka sportaša, tu naravno mislim i na sportaše koji su iz Primorsko-goranske županije. Osvojili su 24 medalje, plus medalje i nastupi riječkih paraolimpijaca. Spomenuli ste ranije da je u filmu čak 30 ljudi s kojima ste radili razgovore. Na koji način su oni reagirali? Mi nismo htjeli za ovaj film raditi čisto suhoparne podatke, znači kad je ko nastupio, koliko je nastupa imao i koliko je baš medalja osvojio i kakvi su rezultati bili. Naravno, to je dio filma, ali nas je više zanimalo osoban dojam svakog od protagonista, koji su nam onda kroz to se na neki način otvorili i kroz svoje izjave dali neke svoje emocije, dojmove o nastupu, o gradovima, o ljudima koje su upoznavali, tako da smo dobili jednu višu dimenziju od onoj same suhoparne dokumentarističke. Počinjemo od Čire Kovačića, pa onda Marijan Brnčić, Nonković, Sušanj, Hinić, sad preskače malo, Gračan, Hrstić, Načinović, Džomba, Barać, Naglić, Ljubičić, znači sve renomirana imena sporta u svijetu, naravno sa velikim i značajnim rezultatima kako u sportu, ali tako i u privatnom životu. Jedan pozitivan film sa pozitivnim ljudima i samo se nadamo da će isto tako to prepoznati i lokalna zajednica, možda gospodarstvenici koji bi trebali naći interes da potpomognu ovaj film i u nekom financijskom smislu. Vjerujem da će se ljudi više uključiti i prepoznati ovaj projekt kao i svoj. Je li, po vašim saznanjima, ovo prvi film koji na jednom mjestu obuhvaća ovako velik broj olimpijaca? Apsolutno. U Hrvatskoj takav film još nije snimljen. Osim, što mi imamo ovdje izjave riječkih olimpijaca, mi tu imamo čitavu povijest riječkog sporta, od 1900. pa sve do današnjih dana. A što je Snježana Pejčić doživjela pri susretu u Pekingu s Usainom Boltom i kome je Dream Team košarkaš Larry Bird platio pivo nakon treninga u Atlanti, doznajte na premijeri filma Riječki olimpijci krajem lipnja. Za Leksikon s Vanjom Vinkovićem razgovarala je Larisa Smokvina.